Osim kartice, poruke, portfolio i učionica, postoji i class story, odnosno razredna priča. Dakle, neke smo od ovih kartica već dodaknuli. Poruke smo objasnili kako se šalju, class story ćemo objasniti, portfolio, odnosno predaje zadataka i zadaća također, a sada ćemo se malo baviti uređivanjem učionice. Nakon što dodate svoje učenike, pojavljuju vam se kao avatari sa svojim imenima, odnosno prezimenima. Meni su sada ovdje poredani po abecednom redu po prezimenima. Oni mogu biti i po imenima, a mogu im se biti prikazani i imena i prezimena, dakle to je u postavkama kako vi sami odlučite. Na početku se nalazi ikona za cijeli razred. Dakle, predstavlja sve učenike u vašem razredu. Ja ih trenutno imam pet. Ovi kružići ovdje, pored svakog učenika, su zapravo mali balončići predviđeni za bodove koje sam spominjala da možete djeci dodavati. Dakle, bodovi se mogu dijeliti, odnosno možete ih nagraditi nekim bodovima, a možete ih, da tako kažem, kazniti. Dakle, mogu se dobivati pozitivni bodovi i negativni bodovi. Kako to uređujemo? Klikom na ovu ovdje karticu Option, odnosno opcije, uredi razred. Opet smo dakle u onoj našoj poznatoj kartici o informacijama, učenicima, dakle prošli smo učenike, prošli smo ovo, idemo na vještine. Ovdje vam se nude dvije kartice, pozitivne i negativne, odnosno potreban je dodatni trud. Pozitivne vještine već su vam po defaultu, odnosno određene su neke koje vi možete mijenjati. Svaka vještina vrijedi određeni broj bodova kojim vi dodjeljujete i ima neku ikonu po kojoj prepoznajete koju vi također sami možete napraviti. Kada dođete mišem na bilo koju ovu karticu, nudi vam se plavi kružić s olovkom i piše uredi. Znači, vi možete iskoristiti ovu zlatnu medalju i oznaku iznimno se trudi koja nosi jedan bod, baš tako kako izgleda, a možete ju i promijeniti. Ako vam je važno da se dijete iznimno trudi, možete mu dodijeliti i više bodova. Najveći broj mogućih bodova je 5. Recimo da dodijelimo 3, čisto radi vježbe. Dakle, ovdje možete i promijeniti ime, a možete i klikom na ovu strelicu, imate padajući izbornik ostalih fotografija koje možete upotrijebiti za određenu aktivnost. Kada ste zadovoljni, kliknete spremi. Dakle, sada nam ova aktivnost vrijedi 3 boda, ova jedna i tako dalje. Ukoliko želite uz sve ove koje imate i ne mijenjati ih ili mijenjati, dodati još koju, ovdje dodajete vještinu. Odabirete sami neku ikonu, evo recimo ovu. Meni je na primjer važno da su oni suradljivi, da se rado druže i tako dalje, pa možemo reći recimo rado pomaže drugima. Budući da mi je to iznimno bitno, daću evo recimo 2 boda i kliknut ću spremi. Međutim, vi možete djeci dodati i negativne bodove na ovu karticu. Ovdje nemate sad već predviđeno, nego dodajete sami. Na primjer, ne znam, ne izvršava svoje obveze i recimo date mu minus jedan bod. Dakle, sada dodjeljujemo minus bodove i spremimo. Ili dodamo još neku, na primjer, često se sukobljava. Nemojte biti predugački u nazivima i recimo ne volim sukobe, ne volim ružne riječi, ne volim tučnjavu, tu ću dati čak minus 4 boda. I spremiti. Ukoliko predajete u više razreda ili ste već arhivirali neki razred od prethodnih godina gdje ste već postavili svoje vještine, bilo pozitivne, bilo negativne, vi ne morate sada ponovno sve to postavljati, nego ovdje kliknete i unesite iz nekog postojećeg razreda već vještine koje ste tamo odredili. Dakle, možete i ne morate. Kada to napravite, onda kako ćete dodjeljivati djeci bodove? Recimo, nešto ste željeli nagraditi ili kazniti, kliknete našu Anu i dodijelite joj bod. Naprimjer, Ana se iznimno trudi, kliknete na to i automatski se pojavi, uz to ide i zvukovni signal. Kada to prikazujete djeci preko projektora na platnu ili pametne ploče, oni su jako sretni i gledaju te balončiće. Ivan nešto nije baš bio dobar, recimo nije izvršio svoju obavezu i dobit će minus jedan bod.
Kao što vidite, pozitivni bodovi prikazani su u zelenim poljima, a negativni u crvenim. E sada, ukoliko Ana, iako je bila jako divna i krasna i dobra, ali isto nije izvršila neku svoju obvezu, dobit će minus 1. Automatski se ovdje Ani po onaj jedan pozitivan bod upotpunjuje ovim minus jednim bodom i ima sveukupno 2. Međutim, ono što ja volim napraviti je podijeliti ove bodove, jer mislim da ako je Ana ipak bila jako vrijedna i zaslužila puno pozitivnih, da joj ti pozitivni trebaju i ostati, a ako je dobila neki negativni, da joj se onda pozitivni ne odbijaju tim negativnima. Kako ćemo to napraviti? Idemo u ovu ovdje treću karticu opcije i ovdje kažemo da uredite razred, vještine, pardon, idemo u opcije i resetirati prikaži postavke, tako je, u prikaži postavke. Ovdje najprije imate klizni regulator koliko će klas dođe čudovište vaših, odnosno ti avatari, biti veliki. Znači možete ih povećati ili smanjiti. Sada možete djecu poredati prema imenu, prema prezimenu. Evo, moji su, recimo, neka budu sad prema imenu. Možete im prikazati prezimena, a možete i sakriti prezimena. Dakle, ako nekome nešto prikazujete, ne moraju znati ime i prezime. I sada, prikaži obavijesti o dodijeljenim nagradama. Želite li, to je sad ono što ste imali na samom početku kad ste stvarali račun, tamo nam je bilo ovo sve predviđeno, sada možete mijenjati. Znači, hoćete li prikazati samo pozitivne bodove ili ćete prikazati i ove koje su, za koje je potreban dodati trud. Znači, ovdje možete pritiskom na ovo odabrati ili ne odabrati. Bodovni baloni, to je upravo to. Nama je sada opcija uključena ukupno. Znači, ukoliko dobije i pozitivni i negativni, oni se međusobno zbrajaju, odnosno oduzimaju. Međutim, ja mogu razdvojiti te bodove i samim time pokazuje mi se posebno zeleno pozitivni bodovi, posebno crveno negativni bodovi. Ili mogu uopće ne pokazivati te bodove, dakle ne moram ih niti imati. Ja ću ih prikazati odvojeno. I spremit ću postavke. Automatski sad vidite da se Ani nisu ona tri pozitivna poništila, ali je dobila jedan negativni. U ovom ovdje prikazu cijelog razreda automatski vam se zbrajaju svi, znači od svih djece, svi pozitivni i svi negativni bodovi. Idemo dalje. Što se tiče ovih grupa, dakle možete grupirati djecu. Ovdje smo već grupirali dvoje djece. Međutim, možete i to ovdje pa nadograditi grupu. Možete dodati još neke aktivnosti u tu grupu, a možete i u postavkama urediti grupu, što znači možete dodati još nekog učenika ili zamijeniti učenika, ili pak možete cijelu grupu i izbrisati. Izbrišite grupu i sada je nemate. Znači, možete se ovdje poigrati grupama koje vam trebaju. Dakle, u kartici učionica uređujemo učenike. Još jednom, u kartici opcije prikaži postavke, reguliramo naše nagrade pozitivne i negativne. To je kartica učionica što se tiče gornjeg dijela. Kartica učionica ima i dolje neke zanimljive alate, ali o njima u drugom tutorialu.